Poznati su ovogodišnji dobitnici nagrade za suvremenu umjetnost koja se dodjeljuje 9. godinu. Na natječaj su pristigla 172 rada, 38 ih je predstavljeno na izložbi, a 3 prvonagrađena postaju dio stalnog postava Muzeja suvremene umjetnosti u Zagrebu. Riječki umjetnik Igor Eškinja nagradu je osvojio drugi put u povijesti nagrade THT-a i Muzeja suvremene umjetnosti. Njegov rad, arhitektura urbanizma, u kojem promišlja stanovanje 70. godina u Rijeci, ali jednom pariškom predgrađu, žiri je ocijenio najboljim. To je jedna jako lijepa afirmacija i u svakom slučaju značajna stvar, jer na neki način rad je valoriziran u jednom institucionalnom kontekstu. Drugo nagrađeni, video Neli Ružić, Stolen Future, dio je kampanje za zaštitu remek dijela modernističke arhitekture, motela Trogir Ivana Vitića. Zanimalo me zapravo i osvijetliti, napraviti jednu tranziciju od dnevnog svjetla do noći, kada te boje kojima je osvjetljen motel postaju nekakva vrsta svečanosti. Video performans Vesne Mačković, Pozdrav, koji izvodi u Željezari Sisak, na zanimljiv način isprepliče tužnu društvenu i osobnu priču. U trenutku dok grad propada i sama se bori s bolesti. Sada kada sam se u određenoj mjeri oporavila i počela se baviti umjetnošću, dobila sam želju, potrebu da se s jednim umjetničkim radom pozabavim i tom temom grada Siska, temom socijalnih sustava, društvenih sistema koji uništavaju živote, koji uništavaju gradove. Umjetnici su osvojili nagrade u vrijednosti od 50, 45 i 40 tisuća kuna. Koga je publika izabrala, saznat ćemo 30. ožujka.